Neka kuda jedi, moje zate ljubi. Prolazi mi mlado i u četiri vere. Daleko si zaga, daleko mene. I moram ovom prilikom da se i obratim, vjerujem da će Amel da čuje ovaj naš razgovor i ovaj poziv. Ona ima želju da upozna Amela Čugurića. Jeste, gledali, slušali smo ga, odnosno gore. Za Kakanjski mi smo bili na štandu kad je on onaj pjevu i tako, ali ne možeš doći do njega kakvi. A Amela je ono, dok se Amel onaj takmiči, ona je... Ah, ona je za njega navijala. Vjerni fan. Aha, ona je tu, jes, voli ona. Dragi prijatelji, mi smo došli u dom Paole. Hvala ti, Paola. Paola, je li tako? Jest, Paola. U Kaknju smo. Jest. Drago mi je, evo, što smo se upoznali. Pregovaramo, evo, koliko već vremena da se, ko što kažu, sretnemo i da snimimo ovaj razgovor s vama. Dobro mi došli. Hvala. Dobro mi došli, hvala vam. Vrijedni ste. Hvala. Bili ste na sajmu u Visokom, je li tako? Jesam, bila sam na sajmu, ali nismo ništa onaj... Mani markici nismo dobro, ali eto, važno je druženje. Bitno je izaći. Meni jest izaći, malo da vidimo i piramide, vidjeli smo, eto, vodila sam i Sanelcu, vidjeli smo i piramide, fino je gore, malo, eto, malo sam izložila te svoje radove, ali dobro, važno je druženje. Evo, moram da, samo da, evo, pozdravim, poselam Mašu Lejlu koja je, evo, preporučila da se vidimo i upoznamo i da snimimo. Paola, ti, jel tako, živiš ovdje sa svojom djecom? Jeste. To jeste kćerka i dva sina. Jeste, imam. Dva sina, jedan je oženjen, živi gore u zgradama. Senad, on je oženjen, živi u zgradama, imamo dvije curce, Ajšca i Amina. Ajšca je završila sa treći, ide u četvrti, ako Bog da, Amina, ona će tam na godinu, ja mislim. Maša, nek su živi zdravi. Jeste, jeste. Navjesta, to nervina. Što kažu, mlada si Nara poslala. Pa nisam baš plaho mlada, 65 je meni godina. Pa eto, ja Boga mi ne bi dao koliko. Joj, hvala vam. Evo, kroz šta si sve prošla, mislim, kakve sve životne, da kažem, izazove. Dobro se držim ja. Pa dobro je to onaj. Sa Sanelcom, eto, s njom ispratim bracu na poslu. Ja onda njoj presučem je, nahranim, dadnem da jedi. Sve ugodim, eto, njoj šta joj treba, dodam mobitel, ona daljinski upali sebi televizor. Eto, ja onda vamo poradim po kući, ako imam šta u bašti, uradim to dok nije ugrijalo, onda uzmem ove svoje radove. To je to ovdje radim i tako. Koliko već se, da kažem, žargonskim jezikom bakćiš s ovim? Pa ima... ja ne znam ti, pa možda ima, sad će Sanelica reći. Koje dušo godine? 2000? Sjećam se. 2010. Sanelica naša je rođena tako, je li tako? Jeste, ona je tako rođena. Evo, gledalci su imali priliku da čuju kako ona nama zapjevala. Jeste, ona, to je njena pjesma i ona se vdalinke inače sve zna. Eto, zna i Lela kad uđu ovdje nama kako je neko druženje. Obavezno se njoj se vdalinke, rođendan isto pozove me, voli. Sve zna se vdalinke, sve. I moram ovom prilikom da se i obratim, vjerujem da će Amel da čuje ovaj naš razgovor i ovaj poziv. Ona ima želju da upozna Amela Čugurića. Jest, gledali smo, slušali smo ga, odnosno gore. Za Kakanjskim mi smo bili na štandu kad je on onaj pjevu i tako, ali ne možeš doći do njega kakvi. Sinoć smo se to uspjeli uslikati sa Amel Tuka, sa Amelom Tukom i s onim crncem jednim smo se uspjeli sinoć uslikati posle trka. A ona voli slušati Amela, je li tako? Ona voli sve, sve. Eto, između ostalog i Amela. I Amela voli i sve, sve ona stvarno. A Amela je ono, dok se Amel onaj takmiči, ona je za njega navijala. Vjerni fan. Aha, ona je tu, jes, voli ona. Šta je rekla? Joj, ne znam, dušo. A? A, ne to! Ne to! Ma zaprikavu se baba, rahmetilje. Otac, bez muž tvoj. Pa zvao Amela, ono, šalio se. On je umro 2021. tako? Jest. Mislim da sam dobro čuo. Aha, jest, bio bolestan, pa puno je bio bolestan, stvarno. I eto, pošaljemo ga u Zencu. Koliko ste bili zajedno u braku? Uf, ja mislim preko 40 godina. A znaš kako smo fino živili, malo živili smo i gore. Ovdje smo živili sa nanom i dedom, to sa Allah rahmetelje, sa svekrom i svekrvom. Pa smo dobili stan kad se dječica rodila, pa smo odselili u drugi solitir na 10. Tu smo bili, eto, možda ono preko rata, jer ono da smo otišli, uzeli bi, neko bi nam stan uzeo. Onda lift onaj nije radio, sad radi, sad ne radi. Mi ako siđemo liftom, mi kad se vraćamo ovdje od nane i dede, mi idemo pješke, pa uvijek neko dobar. Oni od komšija u Solteru se nađe. Mate, djete se kažu s posebnim potrebama, uvijek je neophodan. Pa ja, jest. I onda tako da smo se... Ona onda ili ja uzmem Sanelu ili babo, ala rahmetelje, brace, neko naiđe od komšija, uzmu jednog bracu, drugog, znaš, i tako da onaj. E onda dođemo, eto onaj, vratimo se iz Soltera ovdje, živjeli s nanom, ala rahmetelje, i eto, ostalo onda nama i tako. To je svekrvom? Jeste, sa svekrvom, aha. I eto, kad je ona umrla, onda eto mi smo... Nismo se ni vraćali više u Solotire. Nekako vam je baš lagodno ovdje zbog Sanelice naše, zbog svega. Jest, onda kad je bila, onda smo mi tu kosinu vani napravili, a poplava kad je bila 2014. Sve nam je bilo. Znači bilo je štete. Pa sve. U nas je bilo vode više od pol metra. Sanelin krevet je bio skroz u vodi. Ono, nije imala tad taj, onaj, na daljinski, ali et naši rođaci, onaj, imamo rođake fine, na Vardi, Čelkoviće, isto, pa oni su nam pomogli nje iz Bahra i Čulajbi, iz Janjića, oni su bili u Italiji, pa su oni tako čuli da smo mi poplavljeni, došli su, da Mirsad, Nirka, Gornavad, eto tako to, pa se oni onaj skupili i pomogli su nam, mašala stvarno, odmah su nam donijeli onaj, dovukli materijal da mi radimo tu, ali nismo tu, sad je došlo, kasnije smo mi taj materijal upotrijebili, dođe taj sad rođak Čulajbi, njegova Bahra, mislim, fale im, ne možemo im se zahvaljivati koliko su nam valjali. I pita šta će Sanel da uzmu. Kaže Sanela krevet na daljinski. I oni veli, eto hajde dovuči. Oni su iz Italije nju dovukli krevet, a ona je imala onu okolicu od drvenog kreveta. I sad oni kažu, hoće da idu stolaru da prave ogradu. Nećete, rekao. Hajmo vidjet, može li u ovu okolicu stati. Ma mi ko da je krojena. Tako samo onu okolicu stavimo i tako da lijep krevet ima na daljinski. Ja, bio je neophodan. Jest, jest. Onda ono materijala što nam je ostalo, mi smo kasnije avliju betonirali, ali bili smo 4 mjeseca tamo na Topskoj kod Zaovi Halime. Kod nje smo bili, ja i Sanelca i babo, Allah rahmetilj. Mi smo tam bili 4 mjeseca dok se ovu. I sad kad god bi ja dođeo tamo da radim, vamo kad je dolazio neki Amerikanac, hoće nam, kaže, mijenjat podove. A to be, Jarab, kako ja ne mogu uhvati tog Amerikanca da ga... I sad ja i moj sin Miki krenimo. Hajde početi, ma ne znamo, mi ni tim imamo te pajser, kako se zove, ništa ne znamo, jednostavno podnice dizati. I jedan dan sam ti ja došla tamo od Halime svoje i vamo kod vode, bila nam ovdje voda uz kuću. Ja tu sam ovako u glavu, vidim ja neko auto stade tamo na raskršću kad ovi Amerikanac i nekakvi momaka s njim par nosi te pajsere, a ja ti tamo odmah isto kada me dragi Allah poslu, ja tam sad sačkam dok su oni završili tamo razgovor. Ja se obratim, pitam, eto mogu doći, reko, ovdje u ovoj crvenoj kući imam kćerku invalida, ja i sin, reko, pošli da dižemo podnice, ali ne znamo mi tu, znaš, odmah momci vamo dođoš i otvoriši prozore, oni to uradiši, digoši oni meni podnice, 1, 2, 3 prostorije. Ovdje je bilo ko pola, jer ovdje je nekad davno bila banja, no pa smo dok je nismo tamo premjestili. Ovdje je bilo ko betona i malo ko podnici. A špajze, tu je bio ko špajza, sad nam je to kuhinja. Ali tamo je sad bilo puno stvari, tam tako da, kad veli meni sad predsjednik mjesne zajednice, Edin, jel Sanela? Jes, veli, aj Paola, Bona, ako uspijete ti Miki uraditi to, jer moj sin, drugi sin, opet bio na drugom mjestu zauzeti, tako da smo mi veli, ako uspiješ tu prostoriju dignut podnice, ovaj Amerikana će ti raditi sve do laminata. Neću, ja rekao, laminat. Ja se naljutila, rekao, neću ja laminat, ja hoću pločice. Aj Bona, Pavla, ako ajde Bona, nek ti uradi to. Znaš, pa ti kasnije ako hoćeš, kad imadneš para, mijenjaj. I složim se ja. I eto tako da su mi uspjeli Amerikanac urati 1, 2, 3, 4 ove prostorije. Onda smo mi kasnije, sve smo morali maltersat, struju mijenjati, grijanje, sve smo mi morali ponovo. Sad moj sin Senad veli, šta misliš, kaže, da ovdje u špajz ubacimo kuhinju, ovdje mi bila kuhinja. I on odmah metar, on sve zna raditi. On odmah metar, izmjeri, sve će moći stati. I eto tako ni para što s nam, eto ko nam je to odmah priteko u pomoć tad kad je bila poplava. Ti para smo skupili, ti rođaka naši sa Varde, pa onda je to kogod nam je to pomogu, Pomogao nam je i užak i, ma eto ti stvarno, užak nam je dao za prvu pomoć, dali nam 2 dušeka. Sad, pošto ja im davali su po 1 dušek tu, ko je onaj, kako se zove, ko je poplavio, meni su dali 2 dušeka. To je samo najviše zbog Sanela. Aha, zato što ima Sanelca tu i onda je to, dolazilo je ovako ono i privatno tižina. Ja ne znam kako se ona teta zvala što je. 2015. Ah, mi da smo znali Lelu prije, Lela bi nama pomogla. I onaj, i eto ovako, privatno bi dođi poneka cura, pa bi donesi Saneli, baš asalete Saneli, 50-100 maraka, znaš, da se pomogne i tako. Dan danas tako? Dan danas? Pa eto da ti kažem, dan danas, evo ovako, gore mi na, ne, nije ono baš, daj, imamo jednu onaj, tu komšinicu u Doboju dole, ona kad dođe iz Kanade, svake godine ona Sanelci donese kovirtu, u kovirti je 100 maraka, onda imamo evo te rođake, onaj, Čelkoviće gore sa Vardi, oni stvarno često Sanelci, onaj, pošalju kovirtu i, a? Aha, pa dobro, nećemo to, sine. Evo sad na Kakanjskim gore. Izložim ja te svoje radove za štand. Sanelcu svoj postavim ko štanda. Nagodim joj sve, suncobran, stolcu da nogice nakupuš, sve joj. I onda neko sad ko neće korpicu uzeti, on će Sanelci dati. On dadne Sanelci. Ona znači mora noge ovako? Ja, tako mora. Aha, ne može onaj puno. Može onaj, ali ne može dugo da drži savijene nogice, nego eto onako ju ja onaj podignem na jastuk. A nisam ono upratio trojke, što si spominjala. O čemu se tu radi? Pa to 3 djece odjednom. Dobro, razumijem to. Je li ona među... Jeste, ona je među tim. To jest ona i... Ona i ova 2 sina. Senad i Suad i Sanela. Imala sam prije 2 spontana i tako da... Čiji put, eto, onaj... Bog dao 3 djece. Jest, jest, pa... Ovdje smo, eto... Ma išli smo, eto, svakdje, onaj, u bolnice, išli, onaj, na operacije, išli u banje. A mene samo zanima, ti si tako uvijek bila, da kažem, sitna žena. Pa eto, obično sam imala uvijek oko 62,5 kile, eto tako. Je li bilo komplikacija? Pa nije, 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 za 10 minuta se porodila, tad i doktori bili, ovako me držali. Znaš kako su me fino držali, pazili me i eto. Reci mi, ko je stariji od njih 3? Miki je najstariji. Ovo je što je izašao pred mene. Nešto je izašao, aha, Miki, pa Senad. Sanelca i Senad, oni su bili u jednoj posteljci. I sad, moja Sanelca da hoda, ona bi bila ista ovaj braco što je oženjen Senad. Ista. Liče. Jest, jer bili su ono što kao zajedno u jednoj posteljci su oni bili, ali eto, igrom što kao, nažalost. Bog dao tako. Ja, valjda je, dragi Allah, tako dao šta ja znam, eto. Znači tako, radovi idu, odnosno od 2010. si počela. Pa ja. Tek tako ti ono... Ma eto, kaže Sanela, reci ona, evo sad će ona reći. Imali kompjuter. I? Jes. Aha, pošto je moj muž, Allah rahmetillah, ispunjavao krštence. A ono, ja tako nađem, baš tamo u njenoj sobi je bio kompjuter, ja sam ono listala, vidim ja pravi nešto žene tamo. A hajde idem ja probam. Malo pomalo, onaj, prvo sam eno nešto mi je ondje tamo, uhodnik, aha. Tako, prvo sam tako te kokorpice manje plela, imam i tamo jednu, onaj, pa sam onda... Malo krenula, hajde ide malo drugčije, pa sve je to, što kažu, napredovala, ali onda iz početka sam sve davala, poklanjala sve, eto onaj, ko mi god dođe ili gdje pođem, hajde poklonim. Ja, ma dobro, poklonim i danas dan, ali onaj, sad, onda, ona jedna moja prijateljica, krenula sam od Šibazara. Ja, tetka Halima, vidiš, tetka Halima je vidjela tamo negdje, jel, na Facebooku da će biti neki Šibazar. Veli, hajde Paola, javi se, veli, ma daj Bona dječi, ja, znaš, ono, nisam nikad. Hajde odim, ja potražim, ja tu, onaj, gore ženu u gradu, tad se i plaćalo, platim ja, izađem ja na taj Šibazar i eto tako mi je. Bilo je par tiš, onaj Šibazara i tako je krenulo odatle. Eto, onda eto ti kakanski, ova jedna moja drugarca, ja je zovem svoja, moja Mila, ona isto onaj, dobije ovako štand i haj Paola sa mnom. I mi smo polovile štand i tako, ona se bavila dekupažom, a ja ovako ovim svojim i ti, to smo mi. I ona, hajde onda idem i ja sad da tražim štand od općine, kad su kakanjski, kad je neki sajam, 8. mart isto. I ja tako tražim, dadno. Uglavnom ideš pretežno tu okolica, Kakanj, Visoko, to najdalje? Ne idem sad više, Maja to je da najdalje, jer ne mogu ja sad, ne mogu ja nju ostaviti sad čitav dan, jer znaš da mi ona bude u kući, a da ja odem negdje nešto prodavati. Meni je najbolje u Kaknju. Tu najbolje prođem. Kad postavljam i da po društvenim mrežama isto dijeliš? Pa da ti kažem, ja dijelim po Facebooku, ali nema, niko se ne javlja da bi kupio. Onda mi je i C gore naš, baš su mi ovako, evo, uradili su mi tih naljepnica, baš veli, eto Paola, akti baš mi radili tako to. Veli, pa kad korticu radi zalijepi, znaš da ali nije nikad. Mislim, kupi se korpica, ali niko nije me vanredno da me zvao da napravim nešto. I koji je ovo sad materijal? Od čega ovo sad izrađuješ? Novine. Novine? Novine. Dnevnija vlada. Ovo ti je radni stol. Jes, to mi je, to ja tu radim. Naprvu kada gledam, čovjek bi rekao da je gips, da je beton, da je plastika. Zato što ja to moram par puta preći. Vidiš ti koliko je to čvrsto. Znači ovo nema smrti? Nema. Predivno je, Boga mi. Ja to sad ovo zovem 3 u 1. Aha. To je kao jedan komplet. Ja, kao jedan komplet. Ovi su mi kompleti baš za 8. mart dobro išli. Fino sam je prodala. Ali eto sad za kakanjske mi nisu išli. Vada ne znam. I ova dekoracija se može šta god hoćeš koristiti. Ja, može, aha. Čak se može upotrijebiti za limunadu. Može, ma za svašta može. Ja, ma za svašta se može. I onda sam prošle godine ova ovdje zdjela. Prošle godine sam ti ja, idem reko oprat tegle gore i šupi. Nađem ovi plafonjere. Nađem i njih operim. I sad kako sam ja sjela. I ti sad gledaš šta bi ti mogla napraviti od plafonjere? Šta bi ja sad od toga mogla napraviti? A ja ti operim ovo brzo i posušim u kuću. Ne može mi stajati ravno. A ja vani tam, čekaj maco sam da. Idem, reko, treba mi nešto za dno. A ja one dva tanjirča od saksija. Dobro. I njih operim, posušim u kuću, brzo uključim pištolj. I ja sam ti. Zalijepim to. Onda uzmem te salvetica, malo dobre zalijepim. I eto, prijeđem bezbojnim. Prelijepo, stvarno. Evo, mislim, koliko ljudi sad, ne znam, ovo plafonjeru skine baci. Ja, Čak se može iskoristiti kao prelijepa zdjelica. Aha, ima i plavi. Prelijepi. Evo vidiš. Aha, i ovo je od lustera. Ovo je sad svijećnjak. Ma ja, to je ko je to svijećnjak, a sad ako nećeš za svijećnjak, onaj, može šta drugo. Prelijepa je, može. I to. E sad ja, da kažem, jel, presvačim ja Sanelcu, a ovo sam ti pravila, evo, vidiš ti, imam ja sam zbavila. Daj mi ovamo sve na stol da možemo naknadno snimiti. Evo, vidiš. A ovo ti opet od rolni i onaj, i od one gume što ono ide u kupatilo. Mhm, patosica. I od slamki. Ono na pod što ide, kako se to uvijek zove patosica? Ma ja. I onaj, ma svašta sam ti ja. Ovo sam ti opet radila od kutije od sladoleda. Bože, dragi. Što bi rekli ovdje? Znači, od kutije od sladoleda. Evo, šta je napravila. Evo i ovo sam ti onaj, radila s onom trakom za poklone, onaj. I sa prstenom od, prsten od flaša. Bože, dragi. Ovo sam nekad davno plela cekere. Sad više je to... Malo više treba i vremena i živaca i... To ti je od kesa. Od reklamnih kesa. Iskoristila si ovo? Sve. Sve. Evo sad će mama ispričati. A ovo ti opet kupim ja gotovo. Ovo kupim bokalče i ukrasim i... Bože, prelijepo. Ove bokalče ja to kupim, sam druga boja, ukrasim i eto ono je. Prelijepa dekoracija. Jeste, tako prodajem. Prelijepa dekoracija. Nema šta nema. I onaj, a šta, aha, evo imam i ovu teglu. Za svašta se može koristiti. Ma ja, za svašta, eto, malo ovako, eto, hajde, što kažu, malo se igram i... Onaj... Šta da kažem to, jel? Šta nam signalizira? Jel bila Lela? Jest. Kad smo krenuli, aha, ja. E sad mi došla je Lela da ona idemo gore u općinu da na papire za mjesto za 8. mart, za štand. I sad ja nju presvlačim. I sad kako one gače sad ono što imaju, pa ima mašna tu. A ja ti onu mašnu i otkinim. Kao Lela gleda. Rekao onaj, ovo ću ja rekao iskoristiti. A sad moj Miki je s posla donio kolače u lijepu je ovako ko kuti. Šefica je isčastila. I on meni donese onaj, taj kolač. Rekao super, ja ću ovo onaj, kako unovčiti. Ja tu kutiju, a ovi ovako onaj cvijeća, nije baš ovako, ali ljepše je ono umjetno cvijeće. Ja sam ti to poslagala u tu kutiju, ukrasila je, zalijepila tu mašnu sa Sanele. Iskoristila se. Iskoristim i ja nju u što bi rekla Sanela, utalila za 10 maraka. Eto. Jeste, tako onaj. Ugodno skoristim. Jeste. Každu ševiovo onaj. A jesam pravila kauče, nemam sad tu kaučiće. I ovo je ovako eto droni. Ma eto malo ukrasim. Imam tu i komšije mi onaj. Dadnu ovako rolni ti i ja tu. Ono što bi se bacilo, ti tu iskoristiš. Aha. Jes, sve. Ovo ukrase, ovo je prelijepo. Imam gore baš na spratu, ona ovako rolna. Ja to ukrasim, to može za suvo cvijeće ili za kišobrane. Eno, ono, pred kućom, tu, davno sam to pravila za kišobrane. Uzmem onaj, 3 flaše, one od 5 litara od vodi. To. I sad prva flaša ima dno. Da onu drugu popola. I onu treću isto tako popola zalijepim dobro onim selotepom i onda kasnije obilazim ovim papirom. Ja, tako je, svašta nešto. Uglavnom ovaj, malo prije smo pomenuli, ovo je znači to. Aha, to je moj, aha, jes, tu ja sjednim i ja smotam. I ljepilo imam, brace mi kupe, ljepilo, drvo fiks, kupe mi tu boju za beton, sve što god mi treba kupe, eto, tako, kaži maco, ona ti postira maza, aha, aha, sve, mašala, i ovo što imamo, no, vidiš, nema van, imamo mi svašta, vidiš ovi tanjirči, sam još nisam ona ništa. Ovo je plastični tanjirić koji su... To je oni, ja oni... Samo što je ovaj tanjirić ukrašen. Za jednokratnu upotrebu oni tanjirči, ali ja sam njih, evo. Znači u raznim bojama. Aha, ja sam njih ukrasla. Onaj... Jel dva ili jedan. Razni cvjetići. I sad sam, još nikad nisam ono nešto da bi ozadu trebala bi nešto zalijepiti. Da bi možda ovako, da. Ovo je ljiljan. Aha. Evo ovako, svašta nešto. Ovo više nije za jednokratno, ovo je sad za... Ovo si ti iz jednokratnog pretvorila u trajno. Ovo onaj, čekaj mačo da kažem ovo, sad ona hrana brace kupe onaj ptičicama. I sad one drva, one... Ja napravila kutiju, eto, svašta nema, baš što bi rekli, nema u mene otpada. I iskoristi se tako lijepo. Jest, eto. Pa sad ako, što kako ne odi, ako se ne proda, sad prodat će se. Reci mi ovo, možemo mi objaviti tvoj broj telefona u slučaju, evo, vezano za ovo, ili ćemo Facebook? Ma može, kako god, može i broj telefona, ima Facebook, ono, Sanelca Paola Čelković, ima i Sanela Čelković, ima to, a, imamo dva ta Facebooka, pa može i na Facebooka, ima i... Zaista ovo je prelijepo. Ja se nadam da ćemo se mi uskoro vidjeti opet. Pa tako, budem. Ako se nečega sada nismo dotakli, ćemo dotaknu sljedeći put. Može. Sanelica, ako bude opet nešto sugerisala, prenijet ćemo i tu. Nešto što je za javnost svakako. Ja, ovo, a ono nećemo za javnost. Ovim putem se zahvaljujem prvenstveno općini Kakanj, svim, to je onaj službi koja dodjeljuje štandove za kakanjske, za sajmove, za 8. mart. Hvala im velika na podršci, što je to podržaju nas i naš, što bi rekla Sanelca, najviše načelniku. I eto, zahvaljujemo se to Leli, zahvaljujemo se svima koji su došli da podrže nas sad za kakanjski, bez obzira da li su kupili korpicu, važno je da su došli do naših štanda, podržali na bilo koji način. Hvala im svima na podršci.